A koja su to nekakve zahtjevi i želje koje su izvan konteksta nekakvog mogućeg, ja bih to tako rekao. Primili smo neke konkretne sugestije nekog sindikata i neka sasvim ili jedno sasvim načelno komentar na ukupni postupak donošenja koeficijenata, ali bez ikakvih jasnih poruka. Mislim da je to i gospodin Stipić jutro su reći prvoga rekao da neće izlaziti sa nekim konkretnim prijedlozima, nego nekim načelnim stvarima. Na osnovu nekih načelnih stvari ne možete reagirati, ali vjerojatno s njihove strane prihvatljiva priča da bilo kakva izmjena unutar odnosa koeficijenata koji budu bili napravljeni eventualno nakon isteka roka se možeš onda prepisati da se ti u tome sve bilo. Iako postoji konkretni prijedlog. Hoće li ići koeficijent preko 2.0 za nastavnike, ono kaže jednostavno ponižavajuće? Ja neću se sada jasno izjasniti, ali naravno da smo to jako ozbiljno uzeli u obzir i onda ćemo vidjeti kad kronična lista koeficijenata bude predstavljena. Vi ste jučer rekli da je vama sporno isto što prosvjed ide praktički dok je uredba u završnoj fazi. Naravno, mislim, zato što smo je vrlo jasno bilo rečeno da ćemo do tad, do kojeg datuma ćemo prikupljati sve komentare, sugestije, prijedloge, nakon toga ćemo ih mi kao oni koji su odgovorni za konačne uredbe obraditi i izaći s njima van. Pa se, mislim, prosvjedovati, a da ne znate u konkretnom slučaju do kraja protiv čega prosvjedujete je nešto što više nije najuobičajnije. U kojem roku planirate izmijeniti, odnosno do kraja prosvjedovati? Onako kako je planirano i kako vlada bude donosila. Što se nas tiče, mi ćemo, naravno da mi analiziramo ono što nam je došlo već u tijeku, ne čekamo sad da svi skupa dođe na stol, pa ćemo onda gledati, tako da ćemo i vrlo brzo moći eventualno sjesti svi skupa zajedno i ministarstvo rada u prvom redu. A što nam se čini da smo sad došli? Imamo. Interesantno. Jeste spremni na ovu struktura? Oni su tražili 14-15 milijuna. Da li je neko spreman na ustupke ili ne? Ovo nije postupak sindikalnog pregovaranja. Ovdje ne razgovaramo o kolektivnim granskim ugovorima gdje neko traži nešto, drugi onda popušta pa se nađe u sredini ili slično. Ovdje se radi o tome da je to jedno ogromno povećanje, jednokratno kad govorimo o jednokratnom povećanju, uopće do sada. Ne samo za vrijeme ove vlade, ovog mandata premijera, nego uopće kroz sve vlade do sada. I svakako treba naglasiti da je, bez obzira na pandemiju, na COVID, da su plaće kontinuirano rasle. I za vrijeme pandemije smo dizali plaće upravo u javnim službama i naravno u dijelu obrazovnog sektora. Ali složit ćete se da su i troškovi života kontinuirano rasli? Jesu, naravno, da su kontinuirano rasli, a zbog toga su se naravno i plaće povećavale višekratno, više puta i sad vam govorimo na ovo sve skupa i nemojte zaboraviti ni božićnicu, ni uskrsnicu, da tako kažem. Mi sad idemo jedan put sa povećanjem koje je u dijelu obrazovanja negdje oko 13,5%, u nekim dijelovima je veće. Znate, plaća redovnom profesoru u trenutnom znanju, na primjer, raste za 500 kuna mjesečno. Sad govorimo o sadašnjim predlozima koeficijenata. Negdje učitelji startaju sa povećanjem od gotovo 300%. Pardon, to bi bilo dobro. To bi bilo dobro. Ne bi jako dobro, ja ne bi imao ništa protiv. Ali negdje oko 300 eura. S time da imaju naravno i to je najniži rang profesora, oni imaju mogućnost što nemaju drugim dijelovima javnih službi, oni mogu napredovati. A napredovanje ovisi de facto isključivo o njima. Taj koeficijent ide onda ozbiljno preko 2% ukoliko idu recimo do najvišeg ranga. Naravno, kontra argument Stipića, koliko njih ima njih. Ima ih onoliko koliko su oni potrudili unutar sebe napredovali. Ako ne kanite napredovati, ako ostajete na onoj razini na kojoj ste startali, onda ste tu. Strahujete li od tog štrajka koji se zapravo negdje u pozadini najavljuje i to baš ovo nezgodno izbore? Ja
sam prilično uvjeren da se tada štrajka neće doći. Jer mislim da kada izađete sa konkretnim iznosima plaća koje će se pojavljivati nakon što se donese uredba, mislim da za tako nešto nema nikakvog razloga, nema nikakve osnove kad govorimo o sustavu obrazovanja. Zbilja ne nalazimo, jer je vraćen dignitet, vraćen, konačno te dignitet smo mi pokušavali dizati kroz neke druge odluke, dok razgovarali smo na početku mandata vlade, kad sam ja prvi put razgovarao o tome i rekao da ćemo dobro osluškivati što učitelji žele i hoće. Ukinuli smo i one anonimne prijave koje su se strahovito zlorabile, učitelji su službene osobe, i to djelite.